Premijer Nermin Nikšić u Bugojnu ovdje posjeta Binas, evo nakon nekih godinu dana ovdje dolazite, ne zaboravljate ni Bugojnu ni Binas, pa evo poslije posjeti kratki osvrt vaše viđenje nakon godinu dana. Pa mislim da ono što je primjetno kad je u pitanju namjenska industrija, ne samo Binas, već i Igman i Prijetis i BNT, pa čak i zrak kojeg smo zatekli pred gašenjem i pred likvidacijom, su u ekspanziji i očito da nekakva politika vlade, ministarstva i da smo uspjeli sa nekakvim kadrovskim rješenjima koje zaista prave značajni iskorak kad je u pitanju namjenska industrija. Da ne bude nikakve dileme, svi rezultati koje pravi Binas pa i ostale kompanije koje sam spomenuo i uspjesi koje se rade su rezultat tih ljudi koji rade u Binasu, ljudi uposlenika i menadžmenta. Naravno da je uloga vlade i ministarstva da pravi ambijent, da im stvara pretpostavke da bez pritiska, bez problema mogu rješavati svoje poslove. Na kraju dođemo do toga da će u ovoj godini biti značajno bolji rezultat, poslovni rezultat kompletne namjenske industrije u Federaciji Bosne i Hercegovine, a u sljedećoj godini očekujemo bum i dodatnu ekspanziju. Ja želim i ovu priliku iskoristiti, zaista čestitam direktoru Mandžuki koji je pored svih svojih i zdravstvenih problema i svega onoga što imao pokazao, entuzijazam pokazao kako naši ljudi zalažu sebe i ulože kompletan svoj život i radni vijek u nešto ovako, ono živi i zadovoljstvo mi je da smo evo informisani od njega da usprkos tim problema zdravstveni može i iznijeti i raditi i nastaviti, tako da sam siguran da će sa ovim svojim timom nastaviti uspješno voditi Binas i u sljedećoj godini realizirati planove i program. Vlada je zadovoljna i podržava. Ma naravno, evo, time sam sve rekao kad sam rekao da mi je zadovoljstvo bilo. Dakle, ovdje je bilo samo pitanje njegovog fizičkog statusa i njegove zdravstvenog stanja. On je, hvala Bogu, oporavio se u tom dijelu koliko je to moguće i s tog aspekta će imati apsolutnu podršku i ministarstva i vlade da nastavi započeti.